Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreže TV. Najavljene izmjene porezne reforme trebale bi se odraziti na bolji standard građana, ali i na proračune jedinica lokalne uprave i samouprave. Budući su prijedlozi proračuna županija, gradova i općina već u izradi, njihovi predlagatelji, odnosno izrađivači, još uvijek ne znaju u kojoj će se mjeri ova reforma odraziti na punjenje njihovih blagajni. Jedna od prvih reformi nove vlade odnosi se na izmjenu poreza na dohodak. Za posljedicu ova bi promjena, najavljuju u Ministarstvu financija, trebala imati pozitivne učinke na viši standard građana. No kako će se porezne olakšice odraziti na punjenje županijskog proračuna, zanimalo je Marka Bertolinija, vijećnika liste Ivana Grubišića. Da li postoje nekakva analiza, da li postoje nekakve malo detaljniji podaci, jer izmijenjene porezne olakšice će utjecati među ostalim na punjenje proračuna svih lokalnih jedinica, uključujući i županije. Nacrt prijedloga županijskog proračuna za sljedeću godinu već je napravljen. U tijeku je izrada županovog prijedloga ovog temeljnog dokumenta. Kazala je to Sanja Viculin, pročelnica Odjela za financije. Bili smo zaista u dilemi što sada napraviti. Međutim, svi ste mogli čuti, a imamo i takve upute iz Ministarstva financija, da za sada, znači ovaj izvor prihoda, naš opći poreza na dohodak, ostavimo u onim okvirima u kojima je planiran ove godine, a sada ga rebalansom planiramo negdje oko 143 milijuna. Ako se reformom ustanovi da županiji pripada više novca, u ministarstvu kažu kako će razliku nadoknaditi, poručuje Viculin. I ako i ne bude takav, taj prihod bit će vjerojatno neki drugi, znači oni su dali uputu da će se ti prihodi namiriti. Znamo da rade izmjenu ovog zakona o financiranju jedinica lokalne, regionalne, područne samouprave i mislim da će to biti onda jedno cjelovito rješenje. Prijedlog županijskog proračuna na klupama vijećnika trebao bi se naći do kraja ove godine. Čim temperatura zraka krajem listopada padne ispod 20 celzijevih stupnjeva, Spličani započinju maštati o kuhanom vinu i kobasicama iz kućica na rivi. Svake godine božićni sajam u Splitu sve je veći, a ove godine i skuplji za zakupce kućica. Ove godine za najmanji objekat kućicu u kojoj se prodaju suveniri i pokloni potrebno je izdvojiti 15.000 kuna. Oni koji namjeravaju pržiti fritule platit će 25.000. Najskuplje su one kućice smještene uz pozornicu na središnjem dijelu rive, 70.000 kuna. Razlog poskupljenju leži u želji turističke zajednice da se ove godine bolje i kvalitetnije osmisli program na pozornici koji je do sada bio neatraktivan. Ove godine advent traje duže, odnosno možda je pogrešno reći advent zbivanja oko cijelog božićnog i novogodišnjeg programa. Događanja je jako puno, program će biti i bogatiji i nadamo se i kvalitetniji jer iz godine u godinu uvodimo neke novine. Novine ovogodišnjeg splitskog adventa turistička zajednica predstavit će kroz posebno osmišljene evente kako u Hrvatskoj, tako i u inozemstvu. Sa prezentacijama u diljem Hrvatske, pa i van nje smo krenili već više mjeseci. Sad nam slijedi velika prezentacija u Londonu, pa u našim predstavništvima gdje imamo direktore, jer tu je uvijek najlakše i najkvalitetnija prezentacija u destinacijama gdje imamo našu bazu, gdje imamo urede Hrvatske turističke zajednice. Na prezentacije splitskog adventa godinama se odazivaju strani novinari, a događaj je pronašao svoje mjesto i na brojnim svjetskim uglednim web stranicama. U zadnje vrijeme jako je puno blogera, znamo i sami koliko su socijalne mreže bitne, tako da informacije idu brzo. Mi nastojimo plasirati u pravo vrijeme kako bi svi bili dobro informirani i kako bi nam došli u Split i u ovo zimsko vrijeme. Kućice će svoje šankove građanima otvoriti već 26. studenog, te na njima piće i hranu posluživati sve do 7. siječnja. Osim na rivi bit će postavljene i na voćnom trgu, pjaci i prokurativama. Povodom završetka projekta psihosocijalne potpore teško bolesnim i njihovim obiteljima, kojeg je nositelj Udruga za palijativnu skrb Splita, partneri Grad Split i Udruga Domine, u Kliničkom bolničkom centru Split održan je okrugli stol čiji je radni naziv bio Razvoj perspektive palijativne skrbi na području grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije.
Okrugli stol zaključna je aktivnost jednogodišnjeg projekta pod nazivom Prihvaćanje gubitka i proces žalovanja, koji se provodi uz financijsku podršku Ministarstva zdravlja, a pokušao je naći odgovore na pitanja zašto ne napredujemo u razvoju palijativne skrbi, kako se kvalitetno organizirati u odnosu na zakonske okvire, nacionalnu strategiju i strateške planove. Uz predstavnike Udruge zaposlenika KBC-a iz Splitsko-dalmatinske županije, okruglom stolu o palijativnoj skrbi su u ime grada Splita nazočili gradonačelnik Ivo Baldasar, zamjenica gradonačelnika Aida Batarello i Nina Miličević, viša savjetnica gradonačelnika specijali za socijalnu skrb i zdravstvenu zaštitu. Zadarska liga protiv raka i ogranak Matice Hrvatske u Zadru zajedničkim snagama izdali su zbirku ljubavne poezije pod nazivom Glagoljicom ispisana ljubav. 62 pjesnika odazvali su se ovom projektu te su svoje najljepše ljubavne pjesme stavili u zajednički okvir humanitarne ljubavi. Naime, prodajom ove knjige nastavljat će se prikupljati financijska sredstva za kupnju aparata za zračenje u Zadarskoj općoj bolnici. Glagoljicom ispisana ljubav naziv je zbirke poezije koja je svjetlo dana ugledala zajedničkom inicijativom članova Lige protiv raka Zadar i ogranka Matice Hrvatske u Zadru. Ideju o tiskanju knjige, čijom prodajom sredstva idu na račun Lige protiv raka za kupnju linearnog akceleratora, Liga je realizirala u suradnji sa Emilijom Mijatović i Elvirom Katić, na čiji su se poziv u kratkom roku odazvala 62 zadarska pjesnika. Sva ova humanitarna akcija i prodaja te knjiga ići će za Ligu protiv raka, odnosno za aparat za zračenje na jedan naš račun koji je već otvoren zajedno sa Ligom protiv raka i bolnice, koji će, nadam se, u konačnici dovesti do toga da i Zadar ima aparat za zračenje, odnosno kompletno liječenje onkoloških pacijenata. Posebnost ove zbirke poezije u tome što su pjesme najprije predane Zadarskoj udruzi Glagoljaša, gdje su sve ispisane i na glagoljici. Po jedna pjesma tiskana je na dvije stranice knjige. Na lijevo je napisana glagoljicom, a na desnoj strani latinicom. Projekt smo nazvali Glagoljicom ispisana ljubav. 62 pjesnika su poklonila svoje pjesme Ligi protiv raka, a Liga protiv raka Zadar u suradnji sa Maticom Hrvatskom kao nakladnikom iznjedrila je ovu prekrasnu knjigu koju imate prilike snimiti i vidjeti. Dakle, od svakog pjesnika je prevedeno na glagoljicu njegova pjesma i mislim da ste danas osjetili ovu ljubav silnu, jer glagoljicom ispisana ljubav, kako je malo prije gospođa Elvira rekla, ne pričaj o ljubavi, već ljubi. Tako i mi želimo što manje pričati o našim akcijama, a da rezultat imamo u sredstvima i da napokon stignemo do aparata za zračenje koji će pomoći našim sugrađanima u njihovom liječenju i zdravlju. Pjesma nije nastala za ovu knjigu, ali s obzirom da sam ja dio ovog projekta i da sam skupila tolike pjesnike, onda sam i svoju pjesmu stavila u knjigu. Sve su pjesme ljubavne i sve su predivne. Treba ih čitati, knjiga je zanimljiva. Desna strana latinica, lijeva strana glagoljica. Prema tome i gledati i čitati. Ova humanitarna akcija samo je jedna u nizu Lige protiv raka Zadar, kojima se želi prikupiti 4 milijuna eura za kupnju aparata za zračenje kako bi se pomoglo onkološkim bolesnicima Zadarske regije. Naime, aparat bi bio doniran općoj bolnici Zadar, pa tako zadarski onkološki bolesnici na liječenje ne bi trebali više putovati u Split, Zagreb ili Rijeku. Dani hrvatsko-ukrajinskog prijateljstva u Dalmaciji proslavili su se u Solinu. Tom prilikom postavljena je izložba slika počasnog člana hrvatsko-ukrajinskog društva Split Stipe Tokića, kao i koncert jedinstvenog ženskog ansambla Baduristica Čarobne strune iz drevnog grada Lavov iz Ukrajine.
U svim granama umjetnosti komunikacija između autora i publike je glavni pokretač. Iako Stipe Tokić već godinama redovito izlaže na zajedničkim izložbama i sudjeluje u raznim likovnim kolonijama, ovaj put se autor po prvi puta predstavlja svom prvom samostalnom izložbom. Obraća se svom gradu sa potpuno novih 26 radova nastalih ove godine. Pa šta reći, ovo je izložba koja je nastala, kako je akademik Miro Zovko i reka, nastala u jednom dahu od 6. mjeseca, ciljano za ovaj događaj koji se odvija u sklopu zajedničkog projekta Hrvatsko-ukrajinskog društva. Znači, već ćemo pogledati izložbu, 26 radova, uglavnom je to akril na platnu. Inspirisan jednim novim pristupom, koloritu, mada malo vuku i raniji radovi, raniji crtu, ranije karaktera, ovi novi koloritni su poprimili nešto novijega, što njemu sada u ovom vrijeme puno znači, a to je ta pikantnost, boje, hromatska zasićenost, boje. I on je sada u toj jednoj fazi eksperimentalno. Stipe Tokić je ujedno i počasni član Hrvatsko-ukrajinskog društva. Tako je kroz manifestaciju Dana Hrvatsko-ukrajinskog prijateljstva izložio svoje radove. Od mog prijatelja slikara je supruga Ukrajinka i tu je počelo naše prijateljstvo i druženje. Ona je osnivač Hrvatsko-ukrajinskog društva. Ja sam samo počasni član, potpomažem to društvo sa projektima koje možemo skupa ostvariti. Uz izložbu naziva Dalmatijam organiziran je i koncert jedinstvenog ženskog ansambla Buduristica, Čarobne strune, iz drevnog grada Lavov iz Ukrajine. Ova ekipa koju mi jako dugo, puno godina mi htjeli da oni dođu u Hrvatsku i mi ovako zamislili da taman otvorenja dana ukrajinsko-hrvatskog prijateljstva u Dalmaciji mora samo sa ovim ansamblem, sa ovim kolektivom. A sada, naravno, kao 25 godina, kao neovisna država, naravno, mi to poštujemo i odgojimo u svoj narod, u tradiciji ukrajinske kulture i domoljublja. Ukrajinske baduristice su u prepunom domu Zvonimir opjevale i odsvirale tradicionalne ukrajinske pjesme. Badura je ukrajinski žičani instrument koji se očuvao još od vremena srednjovjekovne države Kijevske Rusije. Neko vrijeme je bio čak i zabranjen, ali je uvijek ostao simbol ukrajinske kulture i jezika. To je jako znakovni instrument za ukrajinski narod. I bo ljudi koji svirali na tom instrumentu i pjevali pjesme, oni su u sebi nosili dušu ukrajinskog naroda i domoljublje izazivali. I to bila kako bi svijest naroda. I ovaj instrument u vremena Sovjetskog Saveza bil zabranjenij i na njemu nisu svirali. Ukrajinski kobzari, potom baduristi, su imali vrlo velik društveno-politički utjecaj u ukrajinskom društvu. Oni su na svojstven način imali ulogu društvenog glasnika, koji na vrlo emotivan način pokazuje realno stanje i raspoloženje društva u zemlji, navješćujući promjene i budeći domoljublje. Ukrajina je kao i Hrvatska imala sličan put borbe za samostalnost. Uz badure i tradicionalne ukrajinske pjesme, ovo je zaista bio poseban dan za splitske Ukrajince. Evo nas i u sportskim minutama. Povodom kitesurf regate Kitesurf Split Opena koji se održava na Žnjanu 11. i 12. studenog, na splitskoj rivi članovi kluba Kitesurf Split prezentirali su sugrađanima regatu i kiteboarding kao sport. Leon je prvi puta počeo kajtati sa svega 5 godina. Sada kao 11-godišnjak koji je ujedno i najmlađi član kluba Kitesurf Split može konkurirati i starijim sportskim kolegama.
to je jedan baš lijepi osjećaj. Ne mogu to opisati. Pa ko da ste vi riba, eto, ne može se opisati. Kiteboarding je jedan od najbrže rastućih sportova. Prisvojio je zaljubljenike od mladih do starih, ne birajući spol. Snaga ovdje ne igra glavnu ulogu. Najvažnije je razumijevanje samog principa upravljanja zmajem. Ko voli more, ja bih rekao da bar proba i da vidi kako, jel mu se to sviđa. Ako mu se sviđa, ja bih mu preporučio da počne kajtat. Sport koji je izvrstan spoj rekreacije i uživanja u prirodnim morskim ljepotama u Splitu promovira oko 40 aktivnih članova najstarijeg kluba kajtera u Hrvatskoj, kluba Kitesurf Split. Jedan od načina promocije ovog sporta su i natjecanja. Tako u Splitu 11. i 12. studenog na Žnjanu možete uživati u još jednom izdanju regate Kitesurf Split Open. Prvenstvo u kiteboardingu održava se u Splitu već 6. put, već sad možemo reći tradicionalno. Ako nam bude dobra prognoza, to znači ako bude vjetrovito, očekujemo velik broj takmičara i atraktivno natjecanje. Pa mi očekujemo, osim naših članova kluba takmičara kojih ima preko 20, to očekujemo iz drugih klubova. Ako nam se potrefe dobri vremenski uvjeti, oliti ga vjetroviti uvjeti, mislimo da ćemo preko 40 takmičara imati. Iako je ovo sport na vodi, kajteri u Splitu preferiraju zimske mjesece. Split je dobro mjesto za kajtanje, posebno za zimski period kad pušu juga. Mogli bi reći čak možda najbolje mjesto u ovom dijelu Jadrana ovdje. Što se tiče ljetnih vjetrova, Maestrala nije baš idealno mjesto. Bura u Splitu nije preporučljiva, pošto je dosta onako, što mi kažemo u Dalmaciji, refulasta. Pa to može biti dosta opasno. Je. Činjenica je da nećete požaliti ukoliko se odlučite na ovakvu rekreaciju i da je riječ o sportu u koji ćete se doslovno zaljubiti. No to se morate uvjeriti sami. Ako nemate dovoljno hrabrosti 11. i 12. studenog na Žnjanu, možete uživati u prizorima koji vas neće ostaviti ravnodušnim. Torcida sprema veliku feštu. Najstarija navijačka skupina u Europi slavi 66. rođendan, a Hajduk se priprema za osvajanje novih bodova u nedjelju od 17 sati kada će na Poljudu gostovati Osijek. U posljednja dva mjeseca nakon isteka 90 minuta bijeli su slavili 7 puta, 3 put su remizirali, u gostima kod Intera, Dinama i Istre 1-9-6-1. Pozitivan domaći niz Hajdukovci žele nastaviti, te u drugom ovosezonskom ogledu s gostima iz gradskog vrta upisati prvu pobjedu. Podsjetimo, ljetos je u Osijeku završilo 1-1. Hajduk je poveo golom Ante Ercega, domaći su izjednačili nakon što je prethodno nije dosuđen prekršaj na vrataru Lovri Kaliniću. Odmah nakon utakmice Aljoša Vojnović je priznao da je njegov prekršaj prethodio zgoditku Ejupija. Zbog kartona će pauzirati Ahmed Said i Lorenzo Šimić. U procesu oporavka su Franko Hanza i Adrian Ismail. Ozlijeđen je Nikola Vlašić. Svi ostali su u kadru spremni za nedjeljnih 90 minuta. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti, bile su ovo vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam se obratite putem naše e-mail adrese vijesti.st@mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.